Nedžadu Brankoviću i ostalim optuženim u slučaju Energopetrol. Danas je u Općinskom sudu u Sarajevu počelo suđenje. 9 optuženih terete se za sklapanje štetnog ugovora, pomaganje pri sklapanju štetnog ugovora te nesavjestan rad u službi. Bivši federalni premijer Branković tvrdi da dijelo za koje je optužen uopće ne postoji. Za sklapanje štetnog ugovora, pomaganje pri sklapanju štetnog ugovora te nesavjestan rad u službi, optuženi su bivši federalni premijer Nedžad Branković, bivši direktor Energopetrola Namik Bošatlić, te članovi Komisije za dokapitalizaciju Energopetrola Kasema Ćatović, advokat Ahmed Žilić, Mirko Puljić, profesor Sead Kreso, Safet Proho, Anka Šešlija i Alma Haseta. U optužnici stoji da su članovi komisije, znajući da je ugovor štetan, pomagali tadašnjem federalnom premijeru Hadžipašiću, direktoru Bošatliću i konzorciju da sklope štetan ugovor koji je Energopetrol oštetio za oko 33 miliona maraka. Ova optužnica nije ta koja je utemeljena na osnovanoj sumnji kako mog branjenika, tako i ostali. Ovo je baš onako eklatantan primjer, pogotovo za onoga koji zna propise. To je nevjerovatno. One ekonomske propise o kojim je govorio, recimo, profesor, ili o pravnim propisima o kojim sam ja govorio. Sve to moraju znati sudije i tužioci kad se odluče da prave. Nekadašnji premijer Nedžad Branković optužen je za nesavjestan rad u službi jer nije na vrijeme pokrenuo inicijativu za angažiranje Međunarodne revizorske kuće koja je trebala provjeriti poštivanje i provedbu ugovora. Ja više stječem dojam da je optužnica na ime, a ne na djelo, jer osnov za koji se ja teretim za nesavjestan rad su poslovi koji ne pripadaju premijeru i šteta koja se ovdje pominje, dakle, nije nastala. Prije početka suđenja advokat Fahrija Karkin tražio je odgodu današnjeg ročišta, navodeći kako je Visoko sudsko i tužilačko vijeće BiH naredilo federalnom tužilaštvu da preispita predmetnu optužnicu u dijelu koji se odnosi na njegovog branjenika, optuženog advokata Ahmeda Žilića. Više je nego jasno da je u ovom predmetu, kad je u pitanju optuživanja advokata, da je prekršen zakon o advokaturi, Evropska konvencija o ljudskim pravima, Međunarodni pakt o građanskim i političkim pravima. Karkin tvrdi kako advokat ne može krivično odgovarati za mišljenje koje je dao kao advokat. Istu tvrdnju iznio i Mirko Puljić, rekavši da danas odgovara za svoje stručno mišljenje. Advokati su u pitanje doveli i nalaze sudskog vještaka. Glavno ročište zakazano je za prvi dan septembra i tužiteljica je najavila 3 svjedoka.